podižemo glas i svijest o tome, o problemu nezbrinute djece u Hrvatskoj i želimo ovom prilikom pomoći djeci da izgrade živote u veselom i zdravom okruženju i da izgrade odnose koji traju cijeli život. Donacije će služiti za financijsku pomoć rada pedagoškog tima u SOS Dječjem selu Ladimirevci, prije svega za rad psihologa koji je nama izuzetno bitan. Dječje selo nam je uz sve donatore koji pomoglo da završimo školu, da ostvarimo svoje ciljeve, da budemo mladi, uspješni ljudi. Podigli su nas na noge, svi zajedno. Mi podržavamo svaku takvu akciju, ali na svoj nekakav način koji možemo, pa u sklopu programa ćemo malo razveseliti ovu dragu publiku koja je tu danas. Pozivamo sve da sudjeluju u humanitarnoj akciji na INA-inim maloprodajnim mjestima gdje će kupnjom 1 litre INA maziva i INA autoglasa donirati 20 lipa za SOS Dječje selo Ladimirevci.